Djecu osnovnih škola u Subotici i okolici željnu knjiških pustolovina i maštanja nisu zaustavile posebne pandemijske okolnosti. Tako je i ove godine održano izvlačenje nagrada za sudionike 13. po redu kviza za poticanje čitanja Čitam i skitam u gradskoj knjižnici u Subotici, koji ona i organizira. Bez nazočne publike putem internetskih platformi obradovani su mali knjiški skitači brojnim vrijednim poklonima. Glavna nagrada, kao i svake godine, bila je bicikl, a oko 600 učenika je sudjelovalo ove godine u kvizu. Nešto manje nego prethodnih godina, budući da su i uvjeti i način realizacije ovog kviza bili malo drugačiji. Bili smo ograničeni zbog epidemioloških uvjeta i onemogućeni da ulazimo u škole, ali smo zato svakako priredili online prezentacije koje smo postavili na YouTube kanalu Gradske knjižnice Subotica i gdje god smo mogli smo putem Google Meeta ulazili na sate maternjeg jezika, gdje smo predstavljali kviz, razgovarali s djecom o tome što su pitanja, koji su zadaci i koji su uvjeti za sudjelovanje u kvizu. Na osobit način se u ovome kvizu prožimaju sva tri službena jezika u Subotici, srpski, mađarski i hrvatski. Kviz traje više od desetljeća, za čijeg trajanja veliki broj sudionika dolazi u kontakt s knjigom, ali i postaje članom Subotičke gradske knjižnice. To uviđaju i darovatelji u kvizu. Unatoč situacije koja je bila nepredvidiva i teška, određeni sponzori su naravno iz opravdanih razloga izostali jer je teška godina za sve nas i pogotovo za one koji su privrednici i koji žive direktno od neke prodaje, rade ili tako dalje, ali smo se zato se to nekako dobro izašlo. Pojavili su se neki novi prijatelji knjige i čitanja koji su ušli u našu veliku familiju, koji su sa velikim zadovoljstvom i ponosom htjeli biti darovatelji nagrade za kviz Čitam i skitam. Slogan ovogodišnjeg čitanja i skitanja, gdje god vidiš zgodno mjesto, to drvo posadi, na dobri način motiviralo mlade za sudjelovanjem u kvizu. Ukupno 282 nagrade će biti podijeljene djeci u predstojećih mjesec dana.